Sergej Vujnović. Danas radimo prilog o bejzbolu, nalazimo se na starom placu. Imat ćemo prilike pratiti trening bejzbol ekipe NADA Split Ship Management. Dva dana je do prve utakmice u sezoni, inače ove godine imat ćemo 42 utakmice u regularnom dijelu sezone, što u srednjeevropskoj interlizi, a što u hrvatskom prvenstvu. Sve skupa u interlizi nastupaju 4 hrvatska kluba, 4 slovenska kluba i 2 mađarska kluba, dok u prvoj A hrvatskoj lizi nastupa 5 klubova. Mi imamo pravo nastupa u interlizi s obzirom da smo prošle godine osvojili 3. mjesto u hrvatskoj lizi i kao takvi ove godine se možemo natjecati u jednom od evropskih kupova za što smo se i prijavili, te u 6. mjesecu gostujemo u Brnu, gdje nastupamo u kupu prvaka evropskih zemalja, s obzirom da hrvatski prvak nastupa u natjecanju kupa kupova u Italiji. Ove godine imamo jedno pojačanje, naš sponzor Split Ship Management i tvrtka SMS iz Splita omogućile su nam da u naše redove dovedemo i jednog američkog igrača. On se zove Chad Henry, inače ima 25 godina i nakon što je završio koleđ u Americi odlučio se za odrađivanje praktičnog dijela posla u Hrvatskoj. Momak inače iz Sacramenta, Kalifornija i ove godine će igrati na poziciji pitchera, to je bacača, to je najvažnije mjesto u momčadi kad se momčad nalazi u fazi obrane. Od njegovog dobrog bacanja uveliko ovisi i rezultat same utakmice, znači. On već od prošle godine, od 6. mjeseca radi u tvrtci SMS, znači izašao nam je u susret u velike i njegov šef, to je direktor firme, gospodin Mladinić, jer je omogućio da ove godine ostane u Hrvatskoj i nastupa za naš klub. Evo sad imamo prilike vidjeti zagrijavanje ekipe koja se nalazi u fazi obrane. Igrač koji se nalazi na prvoj bazi dodaje svojim igračima loptu po podu zato da bi se oni mogli, znači, dobro pripremiti za utakmicu, znači uhvatiti balun i vratiti njemu na prvu bazu, jer na taj način su biti izbacili igrači suparničke ekipe ako loptica do prve baze stigne prije trkača, prije igrača koji udari loptu. Evo, znači, sad imamo priliku vidjeti zagrijavanje ekipe na u fazi, znači, faza obrane zagrijavanja vanjskih igrača, gdje vanjski igrači pokušavaju uhvatiti lopticu i nakon toga kad je uhvate, cilj je što prije vratiti do baze na kojima se nalaze njihovi suigrači. Jer na taj način isto je moguće izbacivati igrače suparničke momčadi. Isto tako, ako se loptica uhvati u zraku, kao što smo sad imali prilike vidjeti, igrač koji je udario loptu automatski je izbačen iz igre. Evo, znači, sad imamo udarac na srednjeg vanjskog koji hvata loptu i vraća svom igraču na drugoj bazi. Znači, čovjek s brojem 8, to je trener bejzbol kluba NADA Split Ship Management. Radi se o Goranu Šuprahi. Momak se već 2 godine bavi treniranjem i uigravanjem seniorske ekipe bejzbol kluba Split Ship Management, a ujedino je i suradnik i, znači, trener po pitanju mlađih kategorija. Ove godine se isto tako nadamo da ćemo uspjeti riješiti pitanje bejzbol igrališta u Splitu. Postoje velika podrška od strane Županijskog športskog saveza i Splitskog saveza športova, a isto tako postoje i razgovori i nekakvi pregovori sa gradskim poglavarstvom grada Splita vezano za izgradnju bejzbol igrališta. Kao što se može vidjeti, ovo igralište nije bejzbol igralište, već se radi o običnom nogometnom ili možemo ga nazvati ragbi igralištu, što je potpuno neadekvatno za igranje ovog športa, a s obzirom da
igramo u srednjoevropskoj interlizi, postoje velike primjedbe i neslaganje ostalih klubova iz lige za igranje na ovakvom terenu. I stoga se nadamo da ćemo ove godine napokon uspjeti udovoljiti strogim kriterijama međunarodne bejzbol organizacije i eventualno u narednim godinama organizirati neki od evropskih kupova ili eventualno postoji šansa i evropskog prvenstva u bejzbolu u samom gradu Splitu. U tome bi nam u mnogome trebao pomoći i naš sponzor, znači direktor firme i firma Split Ship Management, gospodin Ratko Božić, bez kojega sve ovo ne bi bilo ni moguće, bar ne u ovakvom obimu. Bili bi možda na nekakvim početcima, što se kaže, pionirskim marginama samog športskog života, to jest bejzbola. Ja sam Goran Šuprah, ja sam trener prve ekipe bejzbol kluba nas Split Ship Management. Ovdje s menom je Chad Henry, on je pojačanje našeg kluba za ovu godinu koji nas treba dovesti do finala nakon 9 godina. I ja, to je to. Chad, what do you think about this team? I think there's a lot of good things going on out here, and we're having a lot of fun together, learning how to play this game, and we have a lot of potential out here to go ahead and win in Croatia and be a competitive team. And this year we qualified for the A pool and European Championships, and we've been making a lot of steps forward, and hopefully with me coming this year we'll be able to move a little bit farther ahead in Croatian baseball and help develop it a little more. Kaže da je okay, da se nada dovesti ovu ekipu do finala, nada napretku, pogotovo što je hrvatska reprezentacija se plasirala u ovu skupinu evropskog prvenstva, što bi nam uvelika pomoglo, pogotovo Splitu koji je koljevka bejzbola, i to je to.